koja je najvažnija i najizdašnija mjera programa ruralnog razvoja Češki iz Jadranske Hrvatske. Pored njih potpisujemo i nove ugovore koji se odnose na razvoj malih gospodarstava, češće korištenih u Splitsko-dalmatinskoj županiji, kako bismo prezentirali suradnju s jedinicama lokalne samouprave, poznatljivost i dizajnu, a također ima jedinice lokalne samouprave, Mediteransko poljoprivredu za Mediteransko Hrvatsko, koji smo po dogovoru sa našim etike i danas na ovom sastanku odgovoriti na neke od njih. I svima vama na solidarnosti koju smo pokazali za ovaj veliki i važni projekt bez kojeg nema Hrvatske države i bez kojeg nema Hrvatske poljoprivrede i hrane. No isto tako ostaju oni koji se odnose na Jadransko Hrvatsko i na grad Uru Šuma i zajedno s vama pripremamo fokusiranije intervencije za iduće programsko razdoblje. U izradi je strategija razvoja poljoprivrede. Ovaj klapa Friži se pridružuje čestitama organizatoru na 25. rođendanu. Zahvaljujem svim govornicima i zdravi i veseli bili. Uštajte! Kada sudom sa zlatom zažuti, kada srce prvu ljubav čuti, ko krijesnice užara se oči, teče svila dalmatinske noći. Ko krijesnice užare se oči, teče svila dalmatinske noći. Noći u Dalmaciji, u srcu živemo. Noći u Dalmaciji, u zagrljaju tvo. Noći u Dalmaciji, je plavo more svi. Noći u svjetluca brazda i zalađe, ruka ruku udahtaju nađe, razliju se iznad mora boje, kad se usne u poljubac boje. Razliju se iznad mora boje, kad se usne u poljubac boje. Noći u Dalmaciji, u srcu živemo. Noći u Dalmaciji, u zagrljaju tvo. Noći u Dalmaciji, gdje plavo more spi. Noći u Dalmaciji, ti ne zaboravi. Kraljiću parade. Dobro, hvala vam.